Digitalni tragovi. Otiske prstiju ostavljamo na svemu što dotaknemo, ako hodamo po svježe napadanom snijegu i okrenemo se, vidjet ćemo da ostavljamo otiske naših cipela, patika i tako dalje. To se slično događa i kada smo na internetu. Digitalni tragovi predstavljaju niz podataka koje ostavljamo svaki puta kada se koristimo internetom. Tako, digitalni tragovi mogu biti pasivni i aktivni. E sad, pasivni digitalni tragovi su oni koje bez namjere plasiramo na internet. Jedan primjer toga digitalnog traga i povijest pretraživanja koje tražilice kojima se koristimo često spremaju. Dok aktivni digitalni tragovi su oni koje namjerno ostavljamo na internetu, to su objave na društvenim mrežama, slike, lajkovi, razne poruke, objave na forumima ili prijave na raznim lokacijama. Digitalni tragovi uz to mogu biti pozitivni i negativni. Pozitivni digitalni tragovi su slike ili videozapisi, neki uspjeha, neke super slike i tako dalje. Dok su negativni tragovi oni koji stvaraju o nama ili nekome drugome lošu sliku. Naprimjer, neke neprimjerene slike, ružne slike, ružni uvredljivi komentari na mrežama, vrijeđanje osoba i tako dalje. Osim digitalnog otiska, u vrijeme informatizacije sve češće se spominje i digitalni utisak. A digitalni utisak zapravo je dojam koji na nas ostavlja nečiji digitalni otisak. Naprimjer, prijatelja biramo prema njihovim postupcima i ponašanju u stvarnom svijetu.